Uz pregledanje uspjeha i neuspjeha prethodne godine, kršćanima se u svijest vraća povijesni podatak da svoje vrijeme i svoj kalendar, zajedno sa cijelim zapadnim svijetom, broj od događaja rođenja Isusa iz Nazareta. Ovaj se blagdan u našem kalendaru poklapa sa krajem građanske godine, kada se svode računi u gospodarstvu, politici i drugim javnim i privatnim poslovima. A naše vrijeme i naš prostor u kojem se ovih dana obilježava i slavi rođenje Isusovo, prepuno je lažnih svođenja računa, lažnih nacionalnih proroka presvučenih u dobroćudne mešetare ljudskim sudbinama, umišljenih političkih gospodara naroda i pojedinaca, neuvjerljivih religijskih vođa koji temeljnu vjerničku istinu pretvaraju u politički, nacionalni ili ekonomski interes, kazao je Gvardijan Divković. U svom tome razlomljenom i nesređenom okviru naših života, ideja, ideologija i ozbiljnih humanih stramputica koje ga nazivamo državom, društvom, entitetom ili gradom, kršćanin i svaki čovjek dobre volje može, ako hoće, u sadržaju i porici božićnog događanja pronaći stazu koja sigurno vodi ka izlazu. Potrebno je samo Božić prevesti u jezik današnjeg čovjeka i današnje kulture. To bi bio zadatak kršćana ili oni koji sebe tako zovu. U ovom se blagdanu, ističe Gvardijan, krije nada Božijeg pohođenja čovjeka i svijeta u svijesti srca čovjeka, a onda i u kulturu koju on gradi. Sadi nadu da on nije izgubljen iz svega onoga što naše ljudsko zajedništvo ponekad čini nemogućim. Ipak još postoji ljepota povjerenja, ljubav jednih prema drugima, uvažavanje svih naših različitosti, vjerničkih, nacionalnih, kulturnih i običajnih. Ovo franjevačko prevođenje Božića, koji je danas postao svetkovina potrošačke kulture bezboga, za naš grad u kojemu živimo, za zemlju koju zajednički baštinimo, za vrijednosti oko kojih se okupljamo, znači više od folklora okićena bora, mnoštva šarenih led lampica ili zajedničko pjevanja božićnih pjesama. Ono znači prevođenje u stvarnost činjenice da Bog uistinu hoće prebivati u čovjeku, u njegovu krhkom tijelu, u njegovim slabostima, nadama, životnim projektima i planovima. Gvardijan poručuje da kršćani nisu vlasnici ni Boga ni Božića, nego da su svjesni Božje neizmjerne slobode da progovori i priđe svakome. Svakome čovjeku našega grada, zemlje i cijeloga svijeta, prevodi Božić jednom rečenicom. Bog se ovih dana želi ugnijezditi u svačije srce, u svaku obitelj, u svaku samoću, u svaku prolivenu suzu, u svaku radost i uspjeh, u sav svijet. Na nama je hoćemo li biti otvoreni za tu veličanstvenu ponudu, koja je u stanju izliječiti svu onu eroziju povjerenja i međusobnog nerazumijevanja, koja opterećuje naše ljudsko zajedništvo. Svim kršćanima grada Tuzle i Bosne i Hercegovine želim sretne božićne blagdane, a svim ljudima dobre volje i otvorena srca, blagoslov, mir i dobro u nastupajućoj 2018. godini.